Kolegice i kolege, sve ovo što se događa oko nas iz dana u dan potvrđuje nanovo da živimo u zaumna vremena, vremena apsurda i paradoksa. Možete li vjerovati da prije mjesec dana glavni lik našeg apsurda kaže da se možemo nasaditi na trepavice, a da on neće smijeniti nijednog svog ministra, a da mu onda dva dana nakon toga ministar završi u zatvoru? Možete li vjerovati da u sred rata Rusije i Ukrajine jedan od najgrlatijih podržavatelja Ukrajine stavlja na mjesto ministra lika do guše upetljanog sa sumnjivim ruskim kapitalom? Pa nakon što dvije godine nakon potresa ništa nije napravljeno u Zagrebu ni na Banovini, za ministra graditeljstva stavlja lika koji 7 godina nije uspio pokrenuti s mrtve točke vlastiti projekt u Kuparima, oko kojeg je sada nota bene u nerješivom sukobu interesa. Možete li vjerovati da mu drugi ministar na razini školskog kriminala kad ukradu djeca test razrednici pa se okoriste namješta okolo zaposlenja? Je li vam pojmljivo da 2022. je njegov najbliži partner, notorni HDZ-ovac istočnog obreda, otvoreno i besramno kaže kako za njegove ljude ne bi trebali vrijediti zakoni Republike Hrvatske, braneći potpredsjednika vlade za kojeg nije jasno zašto odmah nije uhićen u paketu s ministrom graditeljstva? Možete li vjerovati da sovjetska letjelica veličine MIG-a preleti 3 članice NATO pakta bez ikakve reakcije i padne na glavni grad članice NATO-a i Europske unije, a da prva reakcija vlade dođe tek nakon 12 sati? I to da najprije govore da je to bio samo incident, isti oni za koje je spominjanje jajeta teška teroristička ugroza, a da bi poslije mijenjali priču. Možete li vjerovati da se predsjednik vlade i ministar obrane nadvijaju i slikaju nad rupetinom nastalom padom letjelice, a samo nekoliko sati kasnije se evakuira prvi paviljon obližnjeg studentskog doma i priopćava javnosti kako je letjelica nosila eksploziju? Možete li vjerovati da glavni tajnik NATO-a prije 3 dana kaže kako je dron pao izvan Zagreba i nije nosio eksploziv? E da bi ga naš premijer na munjevito sazvanoj tiskovnoj konferenciji demantirao oko eksploziva, ali ne i oko tvrdnje da je dom Stjepan Radić izvan Zagreba. Možete li vjerovati da zbog svega ovoga nitko još nije dao ostavku i nitko nije odgovarao? Nije čudo što su u vremenima koja su prethodila svjetskim ratovima nastajala avangarda, zaumno pjesništvo i poetika apsurda. Jer kako drugačije koncipirati zaumnu stvarnost oko nas? Pa evo, kao posvetu Danielu Harmsu, parafrazirat ću ga u hrvatskom kontekstu 2022. ovako. Teško je bilo što o Banožiću reći onome tko ništa ne zna o njemu. Banožić je veliki ministar obrane. Napoleon je po veličini manji od Banožića. Bismarck je usporedbi s Banožićem mačiji kašelj. A Jelačić, Borojević i Gotovina su jednostavno nule u usporedbi s Banožićem. A i svi drugi ljudi su usporedbi s Banožićem nule. Samo u usporedbi s Plenkovićem nula je i sam Banožić. Zato bolje da ja vama nešto kažem o Plenkoviću nego što govorim o Banožiću. Ali Plenković je toliko velik da se o njemu ne smije ništa govoriti. I zato ću ipak govoriti o Banožiću. Ali poslije Plenkovića nekako je ponižavajuće govoriti o Banožiću. A o Plenkoviću se ne smije. Zato bolje da ja ni o kome ništa ne govorim. Nakon ovih važnih rasprava, dakle, koji se tiču i našeg ekonomskog prosperiteta, ali i našeg identiteta, dakle to svakako pozdravljam. Ja ću se fokusirati dakle na Banovinu. Banovinu koja je, svi znamo, bila pogođena velikosrpskom agresijom, ali i Banovinom koja je nažalost pogođena potresom, a onda i, ja bih rekao, zaboravljena, jer obnova kasni, obnova se ne događa, naši ljudi tamo i dalje žive u kontejnerima, a ono što posebno zabrinjava je odnos i države,
a i lokalnih vlasti prema poduzetnicima. Svi znamo zapravo da je Petrinja povećala prirez, što je skandalozno. Dakle, nova gradonačelnica iz redova HDZ-a je to napravila u gradu koji je pogođen potresom, koji treba činiti sve da zadrži, ako je moguće, naravno da je to sada puno teže u ovakvoj neobnovljenoj Petrinji, privući poduzetnike. A ono što je još skandaloznije je da je Ministarstvo regionalnog razvoja tamo poništilo provedeni natječaj gdje je bilo 124 prijave poduzetnika u vrijednosti 100 milijuna kuna, a dijelilo se, odnosno raspoređivalo 15 milijuna i 700 tisuća kuna i po modelu najbrži prst. I dio poduzetnika je prošao na tom natječaju i sad odjednom kao natječaj je poništen jer je bilo puno više prijava od novca koji se dijelio. Pa onda je trebalo o tome misliti prije. Ljudi su uložili u natječaje, u projektnu dokumentaciju, neke je to koštalo i desetke tisuća kuna i sada ništa. Natječaj se poništava i novac nije podijeljen, a zapravo je sve bilo završeno. Natječaj je bio okončan. Ovo se može ispraviti jedino tako, ako je ovo razlog, dakle što tvrde iz Ministarstva regionalnog razvoja da je bilo puno više prijava i to u vrijednosti od 100 milijuna kuna, da sada ministarstvo budžet tog natječaja povisi s 15 milijuna i 700 tisuća kuna na 100 milijuna kuna i da onda svi oni koji su se prijavili, a to je 124 prijavitelja, dobiju taj novac za svoje poslove koji su namjeravali ili pokrenuti ili unaprijediti. Ovako će ispasti da vladajući iz nekog razloga čine namjernu štetu petrinjskim poduzetnicima koji onako samo dobrom voljom svojom još uvijek ostaju raditi i živjeti u Petrinji. I s ovog mjesta oštro prosvjedujem protiv ovakvog načina ponašanja i pozivam ministricu i Ministarstvo regionalnog razvoja da ovaj veliki propust pod hitno ispravi i poveća ovaj iznos koji će se dodjeljivati u nekom novom natječaju. I za kraj, da ne bi ispalo da samo kritiziram Hrvatsku demokratsku zajednicu i HDZ, ovo što sam čuo iz Sisačko-moslavačke županije jučer me zapanjilo. Gradska vlast grada Siska je zabranila školama, znači to je gradonačelnica iz redova SDP-a Kristina Ikić-Baniček, da se u ovo korizmeno vrijeme u osnovnim školama prikupljaju sredstva za humanitarne akcije Caritasa. Naloženo je da se sve humanitarne akcije smiju provoditi isključivo preko gradske organizacije Crvenog križa i to u dogovoru sa gradom Siskom. To je u jednoj demokratskoj zemlji skandalozno, dakle da se zabranjuje, jer učitelji su provodili akciju sa Caritasom, korizmenu akciju, da se zabranjuje to i ta je akcija obustavljena. Roditelji, iako je trebala trajati do petka, obaviješteni su roditelji da se ta od strane ravnatelja, od strane razrednika, da se ta akcija Caritasa obustavlja. Dakle, to je skandalozno. Evo, molim kolege iz SDP-a da osude takvo ponašanje i da učine nešto da se takvo ponašanje u gradu Sisku prekine.